Mislim da sam bio prilično precizan. Izvorno, ta odluka nije donesena zato što vi ne živite sa suprugom ili zato što ne živite sa roditeljima. Ona je izvorno donesena kako bi se zastupnicima koji dolaze na posao 650 km udaljeno od svog doma ne bi plaćala dnevnica kao što dobiju drugi kad idu na posao izvan mjesta prebivališta, jer bi to pretpostavljam koštalo puno više. S obzirom na broj dana koji mi provodimo u Hrvatskom saboru. Pa vi znate da kad i vi ste novinarka, kad idete na teren, vama je plaćeno spavanje, pretpostavljam, i plaća vam na dnevnicu, pretpostavljam. Saborskim zastupnicima plaćen stan. Molim? Pa da to vam kažem, saborski zastupnici koji dolaze na posao nemaju dnevnice. Rekao sam da smo otvorili temu koja je šira od naknade za odvojeni život. Tema je krenula sa postavljanjem pitanja bi li netko imao pravo na državni stan, da mu je mjesto prebivališta u Zagrebu, a ne negdje na drugoj lokaciji. Dakle, ta tema koja je otvorena treba sagledavati sva prava i obveze državnih dužnosnika i saborskih zastupnika. I ja sam kao predsjednik kluba i kao zastupnik dugo vremena u Saboru otvoren da se ta rasprava otvori i da se u tom smislu nađu najbolja rješenja. Jer bilo kakav moj odgovor vama u ovom trenutku, kad sam državni dužnosnik i saborski zastupnik, stvara dodatnu odioznost prema nama političarima. I ja sam toga jako dobro svjestan i otvoren, to sam rekao, otvoren za raspravu o tome i da se iznađe rješenje koje će na određen način odgovoriti na ove probleme, pitanja koja se javljaju u društvu, koja vi s pravom postavljate nama dužnosnicima. I ja sam zato spreman da na ta pitanja kroz izmjene zakona odgovorim. Dobro, jasno.